U zagrebačkom hotelu Westin predsjednik udruge Cro Unum Hrvatsko srce, dr. profesor Dragan Primorac, najavio je spektakl koji će se održati, odigrati sljedeće subote, dakle 4. kolovoza uoči velikog hrvatskog blagdana. Naime, na stadionu Kninske Dinare od 18 sati igraće reprezentacije Cro Unuma sa brojnim vatrenim zvijezdama, poznatim osobama iz javnog, društvenog, političkog života, a naspram njih stajaće ratnici, momci koji su ušli prvi u Hrvatski kraljevski grad prije 17 godina. Igraće reprezentacija 4. i 7. gardijske brigade. Evo što smo zabilježili u zagrebačkom hotelu Westin na pres konferenciji. Uoči Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja u Kninu će 4. kolovoza ove godine biti organizirana humanitarna akcija Hrvatsko srce za Knin, namijenjena za prikupljanje pomoći udruzi invalida Sveti Bartolomej iz Knina. Udruga invalida Sveti Bartolomej je neprofitabilna humanitarno-socijalna udruga u kojoj se učlanjuju osobe oboljele od mišićne distrofije i srodnih mišićnih i neuromišićnih bolesti, osobe oboljele od cerebralne i dječje paralize i ostali tjelesni invalidi, druge invalidne osobe koje ostvaruju pravo na tuđu pomoć i njegu. Humanitarnu akciju Hrvatsko srce za Knin organiziraju Cro Unum, najveća hrvatska humanitarna udruga, grad Knin i Šibensko-kninska županija. U sklopu ovog događaja odigrat će se iznimno atraktivna revijna nogometa utakmica između ekipe Cro Unum te zajedničke ekipe udruge veterana 4. i 7. gardijske brigada Puma. Naime, upravo su 4. i 7. brigada imale ključnu ulogu u operacijama oslobađanja Knina i cijelog do tada okupiranog dijela Republike Hrvatske. Za ekipu Hrvatsko srce nastupit će i vrhunski hrvatski športaši, estradne zvijezde i drugi uglednici, među kojima Igor Štimac, Dario Šimić, Boris Živković, Niko Kovač, Robert Kovač, Josip Jeličić, Robert Jarni, Vatoslav Mikačić, Wilson Johnny, Dragan Primorac, Mario Jozić, Zoran Mamić, Tonči Gabrić, Ivica Šurijak, Ante Miše, Denis Putnik, Branko Cikatić, Krunoslav Jučić, Vlatko Đolonga, Stipe Andrijašević, Đani Stipaničev, Goran Karan, Hari Rončević, Mate Bulić, Đulijano Đanić, Slaven Knezović, Tomislav Mađar, Damir Primorac, Danijel Vučić i mnoge druge osobe iz javnog života. Posebni gosti ove humanitarne akcije bit će Paul von Doren, šef delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj, koji na utakmicu dolazi na poziv Cro Unuma i grada Knina, a u kojem će pred početak utakmice gradonačelnica Josipa Rimac uručiti nagradu grada Knina. Povodom ovog događaja u zagrebačkom hotelu Westin je održana pres konferencija. Na početku je nazočne pozdravio predsjednik udruge Cro Unum profesor dr. Dragan Primorac, zahvalivši svima koji su se odazvali i ovoj humanitarnoj akciji. Delegaciju grada Knina je predstavljao njegov dogradonačelnik Tomislav Vrdoljak, izrazivši vjeru da će stadion Kninske Dinare u subotu od 18 sati 4. kolovoza biti ispunjen do posljednjega mjesta, te prenio riječi zahvala svima od Josipe Rimac koji sudjeluju u realizaciji ovog hvale vrijednog projekta. Pozivamo sve ljude dobre volje, sve ljude koji imaju u sebi, nose dozu humanosti, da dođu ne samo, kao što ste vi rekli, 5. kolovoza, nego da dođu na ovaj humanitarni nogometni spektakl koji će priređuje Hrvatska humanitarna udruga Cro Unum zajedno sa svim ljudima dobre volje. I koristim priliku zahvaliti se u prvom redu udruzi koja je organizirala i sav prihod prikupljen ide udruzi za invalida Sveti Bartolomej, da dođemo da zajedno obilježimo najveći blagdan novije hrvatske povijesti, Dan pobjede, domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. Naše će vatrene te subote predvoditi nekadašnji kapetan Robert Kovač, koji se je vrlo rado odazvao pozivu organizatora. Glazbenici će biti bivši reprezentativci, a bit će zanimljivo sigurno, bit će zanimljiva utakmica, mi ćemo probati da pobjedimo, ali mislim da je samo bitno da se skupi novac za udrugu i da ljudi uživaju taj dan. Meni je to velika čast da mogu zaigrati za mene. Kad je god neko zvao za humanitarnu akciju, ja sam uvijek bio spreman i nije mi nikad bilo teško i mislim, ako čovjek zna zašto nešto radi, onda sigurno ne treba biti teško. Neće nam sigurno biti lako, sigurno su jaki fizički, a mislim da će se i oni pripremati da nas dobiju, ali kako sam rekao, najbitnije da je neki spektakl, da uživamo mi i oni i da će to biti povijesno nešto. Udruga Sveti Bartolomej je neprofitna humanitarno-socijalna udruga, a u Zagreb na pres konferenciju je doputovao njen korisnik Nikola Arežina, koji je u ime gotovo 260 korisnika izrazio sreću, zadovoljstvo, veselje. Čelni čovjek udruge profesor Dragan Primorac još jednom je izrazio sreću i zadovoljstvo što je u mogućnosti pomoći onima kojima će ova akcija poboljšati kvalitetu života. Akcija iz Vukovara koja je poslala jedno ogromno golemo zajedništvo prema Europskoj uniji, prema Italiji
jer smo prva država koja je na taj način rekla želimo pomoći našim prijateljima. I ova poruka iz Knina koja ide zajedno, poruka prema cijeloj Europi. Evo, gospodin Paul Van Doren, koji predstavlja Europsku uniju u Republici Hrvatskoj, dobija nagradu grada Knina, a u istom trenutku slavimo i onaj dan zbog čega mi danas možemo to raditi, oslobađanje i Knina i cijelog tog dijela Hrvatske Republike. I ono što mene posebno veseli je što će tijekom ovoga događaja neka od najvećih imena hrvatske javne scene biti zajedno. To vam je negdje oko 35 ljudi, legendi hrvatskog športa, javnog života Republike Hrvatske, i ja sam neizmjerno sretan i zadovoljan što takvi ljudi koji su uglavnom sve riješili svoju životu pokazuju tu jednu socijalnu osjetljivost i želi biti s onima kojima je to najpotrebnije. A udruga Sveti Bartolome iz Knina, koja okuplja negdje oko 200 članova, o kojih je, čuli ste, gotovo 50% onih mladih kojima je to najpotrebnija ta pomoć, oni će zapravo nakon ove akcije znati da imaju prijatelja u našoj udruzi, ali svi ovim divnim ljudima, i nikad ih nećemo ostaviti sami. I zato to hrvatsko srce koje kuca za Knin, ono uvijek kuca za sve one ljude kojima je ta pomoć najpotrebnija. I današnji dan je samo jedan dokaz da današnja Hrvatska može uspjeti samo ako smo svi zajedno. Pa mi smo sad nedavno napravili cilj koji je bio vezan za Vukovar, za pomoć našim prijateljima u Italiji, da negdje bude oko 100.000 kuna, i znate što se dogodilo? Mi smo taj cilj premašili. Dakle, nepredvidivo je sa našim ljudima koji kad prepoznaju neke dobre akcije, koji daju apsolutno ono sve što mogu. Ja u ovom trenutku neću govoriti o brojima jer znam da će neke od najvećih hrvatskih tvrtki se u ovaj projekt uključiti, ali mi ćemo standardno iznenaditi udrugu Sveti Bartolome i sve naše prijatelje, i oni će u trenutku kad završi ova akcija sigurno imati jedan veliki iskorak, kao ona prva akcija gdje smo sudjelovali u kupnji automobila koji je danas s njima od velike koristi. I ja želim, evo, svim slušateljima, svim gledateljima od srca čestitati Dan pobjede, domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja, jer 4. smo prvi događaj jednog takvog nacionalnog značaja koji će prethoditi 5. kolovoza kad će biti i službeno obilježavanje proslave tog dana. Ovo je prvi put nakon 10 godina da se uoči Dana pobjede, domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja odigrava utakmica na travnatim terenima nogometnog kluba Dinara. Interes za utakmicom je već danas golem i očekuje se rekordni posjet ovom događaju. Profesor dr. Ivo Josipović, predsjednik Republike Hrvatske i veliki prijatelj Cro Unuma, nastupit će tijekom utakmice upravo u sastavu momčadi Cro Unum Hrvatsko srce.